Ajde da se riješimo tog tereta koje nosimo na svom tijelu, jer on niti je naš, niti nam treba, niti možemo ostvariti vrijednost u svom životu kad nosimo toliki teret. Pretilost i generalno višak sala je usko povezan sa konzumacijom, barem nam tako kažu. Ja osobno ne mislim tako, vjerujem da je to jedan od simptoma. Što znači da ovaj video može biti za nekoga ko nije pretio, ali ima neke određene stvari koje mu stvarno čine nekakav teret u svom životu. Da bi mogli napraviti tu promjenu koja je bitna za svakoga ko nosi veliki teret na svojem tijelu, onda se moramo upoznat bolje. Tako ćemo danas proći generalne karakteristike različitosti tijela, jer nisu sva tijela ista i ne možemo svi izgledati isto kao što izgledaju slike na internetu. I zato je dosta bitno da znamo volumen, odnosno sastav materijala našeg tijela, da možemo procijeniti da kilogram i možda vaga nije najbolji izbor praćenja naših rezultata. Šta je bazni metabolizam i kolika je on vrijednost na svakodnevnom skidanju kilograma. Isto tako ćemo proći naše tjelesne potrebe, kako bi trebali konzumirati ovaj život u kojem živimo, kroz hranu ili kroz djelovanje na bilo kakav način. Šta su kalorijski deficiti, zašto dijete ne uspijevaju, odnosno kad se odlučiš za neku rigoroznu dijetu, zašto dobiješ više sala još nakon svega toga. Isto tako gledat ćemo hranu i njezin razvoj, da ono što danas jedemo i ono što nam se danas nudi nije bogato nutrijentima, ima puno supstanci koje nam ne čine dobro. Kako konzumirati ujutro, navečer, koliko obroka, koje su iluzije i obmane koje nam se plasiraju na dnevnoj razini, šta bi trebali napraviti za sebe i šta je lijepo tijelo. Kako ćemo posložiti tu igricu, ko su protivnici i na kraju u principu alati koji rade. A prije svega negdje u videu ću vam dati program točno raspoređen u 10 koraka na svakih 3 tjedna kako ćeš sigurno ostvariti svoj uspjeh. Zato opet ponavljam, ovaj kanal ima jedinu svrhu, a to je da sve greške koje sam ja radio i sva iskustva koja sam spoznao u životu da podijelim s tobom i da ti kažem kako i na koji način možeš ostvariti dobru promjenu. Zato se kanal zove The Art of Change, ne? Da ne duljim previše, idemo na generalne karakteristike. Svako od nas je različit, neko je vitak, netko je onako malo jače građe, to vidiš po zglobovima i debljini zglobova. I to ne možemo promijeniti. Ako neko ima debele prste na rukama ili velike, teško da ih možeš smanjiti. Tako je slično i sa pozicijama na koji se skladišti salo, znači nekome se prima više na ruke, nekome na noge, nekome na guzicu. Ako maknemo vanjski dio i odemo malo dublje unutra, onda morate znati da imamo različite krvne grupe i ne postoji univerzalni jelovnik za sve. Ne postoji jedan recept, ono magični štap pomoću kojega ćeš preko noći ostvariti stvari da vrijede za svakoga. Taj karakter koji imamo, ne radimo svi na isti način sve. Zato mi je ideja ovoga videa danas da vam dam algoritam uspjeha, a ne da vam dajem način konkretno, e sad radi to, to, to i to i uspjet ćeš. Mišić ima 3 puta manji volumen za istu kilažu nego salo, ili ti salo je puno veće nego mišić, i onda vaga definitivno nije najbolji izbor kako možemo pratiti naš napredak, jer evo recimo na ovom primjeru iste kilaže, vidiš jasnu kompoziciju tijela koja je različita. Isto vrijedi i za žene. Bazni metabolizam je zapravo naša vrijednost, ili kako piše ovdje sa strane, broj kalorija koji je potreban tijelu za pravilno funkcioniranje osnovnih vitalnih funkcija. Ona je stanično naslijeđena. Ona ovisi o našoj kompoziciji, odnosno koliko smo jaki, kako su nas odgojili i na šta smo navikli, odnosno koja iskustva imamo, kako ćemo se hraniti, šta mislimo o vježbanju, da li je prirodno da ono izađeš van svaki dan, da o puno stvari ovisi naš bazalni metabolizam i on je vrijednost koja odražava tvoju sposobnost. Kako smo i rekli u onoj priči o različitosti tijela, tako isto mi imamo različite probave. Neko ide više puta na dan na WC, a neko ne ide. I stil života isto odražava, odnosno noćni, dnevni tip, da li pokušavaš brzo stvaranja praviti, da li ne, a da li imaš nekakve poroke, nemaš, stil života utječe na bazalni metabolizam i svakako ideja bazalnog metabolizma je da ga dižemo, jer on je nekakav splet našeg misaonog, tjelesnog i energetskog stanja. Ono, što više kalorija trošiš na razini dana, to imaš moćnije tijelo. Naše tjelesne potrebe, zapravo potrebe našega bića, su na razini tijela, na razini misli i na naš, ono kako bi rekli, da si socijalno, moralno i društveno zreo. Da bi zadovoljili tijelo, to znači da konzumerizam, odnosno konzumacija zemlje, zraka, sunca i vode nam itekako daju do znanja
ko smo mi i na koji način će naše tijelo prezentirati se prema svijetu, u ovisnosti o tome, ne? E sad, isto tako naš mozak je ta interakcija između tih osjećaja koje nam se izazivaju sa tim svim iskustvima koje imamo na razini dana. Ali ako gledamo po prioritetima šta bi trebali prolaziti, u zdravom tijelu je zdrav duh, što znači da je tijelo glavni preduvjet i ako tijelu osiguramo sve što mu je potrebno na razini dana, a to je da ide u isto vrijeme spavati, da se jednako tako diže, da ima obroke u svakodnevno isto vrijeme, da su ti obroci cjeloviti, kvalitetni, da imaju dovoljno kalorija. Jedna velika greška kad idemo na dijetu, odnosno u deficit, je što nemamo dovoljno kalorija i onda to nije ono da ti skidaš salo, nego zapravo preživljavaš u tom periodu i onda je veliki raspon našeg cjelokupnog podsustava da nam pokušava objasniti da se trebamo vratiti na ono staro. E sad, s desne strane vidimo tijelo koje ima nešto malo više sala i imamo kalorijski iznos od nekakvih 1500 kalorija. Kad on ode na kalorijski deficit 500 kalorija na 30 dana, ono što će se desiti, naše tijelo će prepoznati, ok, ja sad nemam hrane već dulji period vremena, što znači da moram spustiti i mišiće, odnosno smanjiti razinu mišića, smanjit ću razinu sala i nakon 30 dana moje tijelo će iznositi, kao što ovdje piše, 25% sala i 1300 kalorija bazalnog metabolizma. Znači, ako ćemo se vratiti jest ponovo onako kako smo jeli prije, sad ćemo se debljati za 200 kalorija svaki dan više i taj dio se pomiče prema naprijed, što znači nakon 30 dana će možda naše tijelo izgledati 1400 kalorija da ima bazalni metabolizam i izgledat će isto kao prije, ali će imati 35% sala ili ima manje mišića. Isto taj ciklus, ako ponovimo ponovo, ono što će se desiti, mi ćemo svakim tim ciklusom imati manje mišića i imat ćemo više sala, a jednako slično ćemo izgledati ili ćemo čak imati jednak broj kila. I samim time kalorijski deficit kroz dugački period vremena nije najbolji izbor. Uz te krivo informacije o dijetama, odnosno velikom kalorijskom deficitu, hrana nam sigurno ne pomaže. Mi u ovom obliku, barem tako znanstvenici kažu, smo nekakvih 100.000 godina. Zadnjih 10.000 godina mi obrađujemo zemlju i ostajemo na jednom mjestu. To je prvi put kad se pojavljuju žitarice u bilo kojem kontekstu, nekakvo brašno, i naša prehrana se počinje mijenjati. To je desetina našeg stanja u kojem se mi nalazimo. Zadnjih 250 godina mi imamo većeg izbora hrane i jer su strojevi počeli obrađivati zemlju. Ono što je zanimljivo da samo zadnjih 50 godina puno tih sorti na koje smo mi navikli unutar ovih 100.000 godina danas su totalno drugačiji, a s obzirom da su drugačije, upitno je da li smo se mi stigli adaptirati na sve to. Ne? Što se tiče konzumacije u društvu, nekako dolaze ideje da je više obroka super varijanta. Što više obroka imamo u danu, to više se mijenja naše hormonalno stanje tijela. Što se više mijenja, homeostasa je takvo pravilo da se mora vratiti u balans. Svaki put kad mi dignemo inzulin, on će opet pasti. U ovisnosti o kalorijskom unosu, da li je više ugljikohidrata i šećera u svemu tome, to će ti pikovi biti veći i samim time će padovi želje i krevinzi, kako kažu na engleskom, biti intenzivniji. Po meni, 5-6 obroka dnevno i grickalice i konstantna konzumacija tokom dana nije najbolji izbor, ali naravno svi smo različiti. Za mene je 2-3 obroka super varijanta. Mi dobivamo energiju iz energetskih rezervi. Ono što se dešava kada mi ubacimo nekakav šećer ili ugljikohidrat u prvom obroku u danu, naše tijelo registrira, to je namirnica koja je došla, to ćemo otpustiti i onda u cijelom ciklusu, kak je inzulin otišao gore, puno ćemo statistički vjerovatnije, uzimati ugljikohidrat i tražiti brzu energiju kroz taj isti dan. Po meni je puno bolja varijanta nekakav stabilniji, kvalitetniji obrok koji je konkretniji, koji ima veći udio masti i proteina, a manji udio ugljikohidrata, odnosno bolje je kroz povrće i nešto što se dulje otpušta, ne reklama, ne otići u naš krvotok, nego direktno šećer za prvu ruku, jer ti smoothie su dosta jednostavni, ali onda ono uđe unutra, datulje, banane, što znači ekvivalent kao da si pojeo čokoladu. Emocionalno hranjenje je isto jedan dosta veliki segment gdje ti kroz hranu tražiš utjehu na bilo kakav način. Ili si se umorio previše pa kad se nahraniš, to je simbol odmora, ili te neko povrijedio pa si uzeo čokoladu da dođeš sebi, ali to nije ništa drugo nego opet izazivanje tog
hormonalnog disbalansa da prestaneš sudjelovati u iskustvu koje je bilo neposredno prije. A to isto možeš napraviti sa tjelovježbom, sa hladnim tušem, sa nekakvim brzim čučnjevima, sa dubokim udascima. Postoje puno zdravije metode od konzumacije hrane. No, ako jedeš neposredno prije spavanja, onda tvoja probava ulazi u tvoj san. I nije moguće da toliko se jednostavnije oporaviš tokom noći, nego ćeš se probuditi onako lagano pijen. Društvene navike su nešto što je jako uobičajeno, tipa popiješ 5 žestica, 5 žestica ti je 750 kalorija. Krkneš neki desert ili nešto pojedeš još uz to sve, vino, litra i tako dalje, ne jedem puno, ali realno sokovi, fast foodovi, izlasci u kina, bilo šta, na godišnjoj razini kad sumiramo sve, dižu puno našu konzumaciju kalorija, a da mi toga nismo ni svjesni. Ne kažem da treba prestati, samo treba biti svjestan istoga. Sposobnost organizacije je svakome veliki problem, jer ako imaš 5-6 obroka, dosta je teško to sve iskompenzirati, onda ćeš ti puno lakše konzumirati nešto iz pekare, nešto na brzinu, 5 badema, jabuka, čokolada ili nešto slično. A ako imaš 2 obroka, puno je jednostavnije se izorganizirati da to budu kvalitetniji obroci, a da ne pričam o organizaciji nabave hrane, gdje je uvijek jednostavnije naručiti fast food ili otići u restoran, nego da si otišao, obradio, pripremio, spremio, pojeo. Jasno mi je to. Ali u svakom slučaju svaki obrok bi trebao izazivati zadovoljstvo, jer je to proces gdje ti hranu unosiš u svoje tijelo, trebaš imati zdrav odnos prema hranjenju, jer na taj način će onda i zdravlje ući u tebe. Ne? Odabir namirnica, ne moram pričati koliko je to bitno, jer uz ovih 50 godina zadnjih koje je velika promjena na tržištu prehrane nastala, mi smo u još težoj odluci kako i gdje nabaviti kvalitetnu hranu. Ovisnosti i navike su nešto što može konstantno utjecati na taj naš kortizol, odnosno hormon koji se luči prilikom ili nekog stresa ili prilikom stvari za koje ne mislimo da su stres, ali podsvjesno nam budu stres, i zato ovisnosti i navike itekako mogu dignuti razinu unosa kalorija bez da mi utječemo na njih. Iluzije i obmane, pa prvo sami sebe konstantno varamo i to na različite načine, od danas, od sutra, od nove godine, sretan sam, nisam sretan. U svakom slučaju, kad god odugovlačiš tu ispravnu odluku da se riješiš tereta koji nije tvoj, samim time si produljio još uvijek spuštanje prema dole. Što ideš niže dole od tog svog cilja, to će se puno teže biti vratiti nazad, tako da ako ti je to bitna stvar u životu, siguran sam da želiš to popraviti. Želiš. Ste primijetili kak ja u videima imam malo pa izgubljenu riječ, progutanu riječ? To je dio mene. To je tako, koliko god se ja to trudio izbaciti, to uvijek ostaje ovdje, ne? Ok, kako mi funkcioniramo? Pa većina nas funkcionira i trebalo bi funkcionirati da imamo unos, da imamo skladištenje te hrane, imamo post, imamo potrošnju u cijelom periodu tog vremena. Ali ono što se stvarno dešava zbog toga što mi ne postimo, odnosno nemamo dugačak period od zadnjeg do prvog obroka i ne vježbamo toliko, ono što se desi je samo unos, skladištenje, i kako kaže moj prijatelj, kaže, svake godine 1 kilu sam dobio, i sad, evo te, prošlo 10 godina, imam 10 kila više, ne? Ideja je da dižemo našu kalorijsku potrošnju, a to možemo napraviti kroz učenje nekakvih novih alata, ili mozak troši 40% naših kalorija, možemo kroz bilo kakvo kretanje. Izloženost prirodi je nešto isto što diže veliku razinu kalorija, i to u kontekstu kada je van one ugodne temperature na koju si navikao, naše tijelo ili se mora zagrijavati ili se mora hladiti. A to je recimo Wim Hof ili nekakav kontrolirani stres. I na kraju bazalni metabolizam, što smo jači, izdržljiviji, sposobniji za učenje, to ćemo više kalorija trošiti bez da utječemo na bilo kakav dodatni sadržaj. Naše tijelo je moćno i jako. Kako ćemo to napraviti? Vrlo jednostavno, znači ciklus promjene neka dođe na 3 tjedna, da ima tvoje tijelo, misli, vremena da se adaptira na to sve i nagradi se svakih 7 dana. Mi koliko god bi htjeli da nismo životinje, tako da smo si složili predivne cipele, predivnu odjeću, bavimo se nekakvim stvaranjem novih obraza, obrazovanjem, mislim, šalim se malo. Mi podsvjesno imamo i dalje životinske instinkte i oni su uvijek prisutni s nama.
Tako da nagrada je jedan odličan način kako da sebi produljiš elan i da si osiguraš prepoznavanje vrijednosti u onome što radiš. E sad, u prvom ciklusu, kao što piše ovdje, je odabir minimalne fizičke i misaone aktivnosti. To će ti osigurati mali utjecaj promjene, ali svaki dan ćeš izići 20 minuta prošetati vani, to ne mora biti intenzivno, to stvar je navike. A video o navikama imate ovdje, pa zbacite pogled kako ih promijenite. Isto tako, misaone nove navike, to nije ništa drugo nego učenje novih alata i imanje nekakvih boljih spoznaja, Ivane. Ovaj kanal je super način, a može biti knjiga, ali dnevno 10 minuta apsolutno ništa ne znači, jer glupo je razmišljati da alate koje posjeduješ u ovom trenutku su dovoljno moćni da bi kroz period promjene prošao, a da ne odustaneš, ili da imaš te dobre alate, već bi uspio do sada. Ok, nakon što su prošlo 3 tjedna, zadržavamo sve što smo izgradili do tom trenutka i uvodimo nove stvari. Drugu stvar koju uvodimo je odabir količine obroka i prozora u kojem se hrani. To ćemo proći malo poslije, ali po meni odrediti kada su tvoja dva obroka ili tri obroka i da je to fiksno. Još uvijek ne mijenjamo hranu koju konzumiramo, ali samo odrežavamo vrijeme kada jedemo i vrijeme kada ne jedemo. Nakon 6 tjedana, prvi drastični kat. 50% rafinirane hrane izbacujemo van iz naše upotrebe. Nakon toga, što je, sad je već 9 tjedana prošlo i pazi, nisu to neke velike promjene, zato će ti osigurati uspjeh na dugovječno, ne? Jer ono što je pravi rezultat je koji dođe nakon perioda vremena. Dodat ćemo nakon tih 9 tjedana prvi put snagu u sami trening, jer nam treba jakost i snaga da bi digli naš bazalni metabolizam. To bude 2 puta tjedno, možeš raditi sam, premda ja mislim da je uvijek dobar odabir da izabereš mentora kroz cijeli ovaj ciklus, reklama vrati se nazad, jer taj mentor već zna šta treba proći, zna koliko je dovoljno, a da nije premalo i zato mislim da nije loše da nađeš nekoga za sebe. Naravno, neko ko je bio uspješan, neko je pokušao, napravio dobar rezultat i hvali se tim rezultatom, ali sad izgleda jednako kao što je izgledao prije. 5. Znači, na petom mjestu, u petom ciklusu dodajemo minimalne senzoričke izazove. To može biti hladni tuš, što preporučujem izlaganje hladnome jako dobro, jer svi ti mali senzorički izazovi će ti dignuti samopouzdanje, jer kad ih odrediš, odradiš i uspijevaš ih raditi, onda je to vrlo jednostavno, jer onda već imaš znanje da možeš nešto i napraviti. To može biti odlazak u saunu, malo dulje hodanje jedan put tjedno, malo intenzivni trening, dulje čitanje, znači nešto što će te malo trznut, ali ipak ćeš kroz ta 3 tjedna uspjeti to odraditi. To ne mora biti svakodnevno, ove stvari koje sam gore napisao su svakodnevne, a ovo ne mora biti. Nakon ta 3 tjedna onda izbacujemo 50% ostatka rafiniranih proizvoda. Pod rafinirane proizvode najviše mislim na junk, znači teško rafinirane proizvode. Još uvijek ne ulazimo u onu dubiozu da li je meso koje je kupljeno u nekakvom velikom prehrambenom lancu jednako kvalitetno kao i ono meso koje kupiš kod kumice na placu. U to nismo ušli. Ovdje pričamo o konzumerizmu salama, fast fooda, šećera, jogurta, bilo što je rafinirano, prerađeno i nema baš nekakav jasan izgled kao normalna hrana. Nakon ta 3 tjedna ulazimo u dizanje samopouzdanja sa prvim jednotnevnim postom u tjednu. Post je odlična stvar. Prvo, vraćate u svoje korijenje, jer 100.000, onih 90.000 godina mi smo postili kad god nije bilo hrane. Ako si taj dan nisi našao hranu, nisi ništa jeo. Ako je bila suša, nisi jeo. To je prirodni dio nas i imate video o autofagiji. Svakako bacite pogled na taj video. Kad uspiješ taj jedan dan da ne jedeš, onda ćeš shvatiti, tvoj inzulin će se još dodatno izbalansirati, odnosno biti u boljoj poziciji da imaš bolje odluke nakon tog nehranja. Jako je bitno zadržati emocionalno ispravno stanje, da ne pretjeruješ sa prvim obrocima koji dođu nakon te poste. U 8. ciklusu stavljamo nove misaone alate za savladavanje, odnosno pripremu za sljedeći ciklus gdje ćemo već
se suoči sa nekakvim teškim traumama koje će nam se dešavati kroz cijeli život, a tu je razgovor sa ljudima s kojima imamo nekakav teži odnos, borit se za sebe što se tiče posla, svakodnevnice, pozicije u obitelji da imamo ugodne i lijepe odnose, jer kroz cijeli ovaj ciklus ti savjetujem da pišeš svaki dan pluseve i minuse, šta ti je bilo teško, šta ti je bilo lagano, na što si ponosan i šta treba popraviti u budućnosti, jer u ovom zadnjem ciklusu ćeš morat preispitati sve što si radio u tom periodu i iz toga naučenoga da odrediš za sebe šta je najbolje za sljedeći period vremena da bi uspio u svemu tome. Evo, to je jednostavan program kako možeš u 30 tjedana ostvariti velike rezultate. Jer da bi uspjeli, moramo znati kako posložiti tu igricu gladi. Tko su nam protivnici, a to nije ništa drugo nego uvijek naše tijelo i njegova sposobnost kretanja. Mi moramo tu razinu aktivnosti dati u domenu ugode, jer vrlo često ljudi kreću vrlo intenzivno i onda zbog tog intenziteta, podsvjesno mi jednostavno, teško se natjeramo da idemo ponovo u takav trening. Ne? Ili bilo kakvo kretanje. Zato je bitno da složiš postepeno, lagano, sve prema naprijed. Druga stvar su naše emocije. Mislim, znanstveno je dokazano da bilo kakvo nezadovoljstvo, pretjerano razmišljanje ili stres izazvan od posla, od fizičkog napora, stvara veću potrebu za unosom kalorija. E sad, ako nismo dobri u balansiranju tih osjećaja, ta potrošnja će biti puno više nego što bi trebala biti. I na kraju ono što mi baš ne znamo, to je naš živčani sustav i energetsko stanje. Jer spoj tijela i misli su ono što mi prezentiramo prema van. Riječi su samo 14% komunikacije, dok govor tijela, izgled tijela, način na koji se ponašamo prema vlastitom tijelu, odnosno samopouzdanje u razgovoru, je nešto što je bitnije od samih riječi koje su izgovorene. Svako od nas ima neku početnu točku i da bi znali kako ići dalje, moramo razumjeti da tijelo je najbitnije da je jako. Jer jako tijelo ima jaki bazalni metabolizam, što dulje zadržimo mišiće na našem tijelu, to ćemo biti dugovječni. I isto tako, nisu samo mišići bitni, odnosno snaga, odnosno izazivanje sile u jedinici vremena, znači da to samo dizanje utega, nego moramo isto to tijelo moći kretati kroz period vremena. Izdržljivost je savršena za to, to se može raditi kroz hodanje, za neko inske, trčanje, za nešto više, plivanje ili nekakvi funkcionalni treninzi koji ti osiguravaju veliki stres kroz kratki period vremena. Otpornost našeg tijela je dosta bitna. Svi smo u kućama ili smo na poslu, moramo se izlagati hladnome, moramo se izlagati toplome, jer je to izrazito dobro za senzibilnost našeg sustava. Naš krvožilni sustav se u ovisnosti o toplini i hladnoći modificira i isto tako čisti, distribuira krv do najudaljenijih dijelova. Samim time je izrazito dobro ako se spoji još dodatno sa znojenjem. Ne? Sposobnost pokreta, odnosno kvaliteta istog pokreta, bez napretka, znači, u sudjelovanju u samome pokretu, mi ćemo izgubiti elan i volju, jer je sama ideja da vježbaš zbog gubljenja kilograma, a ne razvoja sposobnosti, će te kad tad klepit po glavi i odustat ćeš od istoga. U sposobnost pokreta stabilnost je nužna, jer nisu samo površni mišići one koje imamo, trebamo biti stabilni u svakom pokretu, jer to će nam osigurati zdravlje naših zglobova, i rad onih malih mišića koji nisu vidljivi, zastupljeni u novinama ili na Instagramu, a oni itekako utječu na dobru konstrukciju zgloba da se ono kreće na optimalan način i da koristi najveću energetsku učinkovitost. U drugim riječima, tvoj zglob je jak onoliko koliko će biti stabilan, jer čim postane nestabilan, snaga će ovisiti o toj nestabilnosti i o tom opsegu pokreta. Jer mekoća i sposobnost da ti moćno, jako tijelo koje je izdržljivo možeš kretati u plesanju, u bilo kojem kontekstu gdje možeš sebe izraziti, je nevjerovatan benefit na ugodu našeg osjećaja koji je nužan da bi naš živčani sustav se osjećao sigurno, dobro i kvalitetno. To nam treba, ne? Kako smo rekli da mozak troši jako puno kalorija, savladavanje novih vještina je nužno i potrebno. Prvo ti stvara zanimljivost u tvojim izazovima, s druge strane
ti daje samo pouzdanje za već savladane vještine koje imaš. To zadržava tvoj mozak vitalnim, jer ako nećeš ga koristi za savladavanje nove stvari, taj mozak će propasti i ostaće jako učinkovit na onom dijelu na koji radi svakodnevno, bez sposobnosti adaptacije na nove stvari, zato su nam promjene teške. Znaš ono, stari ljudi kad dobe novi mobitel, kažu neću ja to ne kužim. To je otpor prema učenju, to nema veze sa njegovom sposobnošću da nauči to isto. I upravo zato dolazimo do tog odnosa viđenja prema sebi, jer u ovisnosti kako mi sebe vidimo i naše djelovanje u ovom svijetu, to uvjerenje će nas ili ograničiti ili će nas osloboditi prema naprijed. Jer samo možeš voljeti ako voliš sam sebe, samo možeš učiti ako želiš učiti sam sebe, ne? Ili nekog drugog, bilo šta. Ima znanstvena studija koja traje već 120 godina i ona je pokazala da za sreću i radost je nužno ravnopravno sudjelovanje u zajednici, odnosno pripadnost. Ali isto tako odnos prema istima koji dolazi zbog sigurnosti vlastitog sebe unutar te zajednice isto tako utječe na dugovječnost čovjeka. Tako da odnos prema sebi, drugima i prema stvaranju i pozitivan pogled prema promjeni je nešto što će ti osigurati koju godinu više u ovome životu. Zato je bitno da razumiješ stanje svojih emocija, jer ujedno to stanje te ili drži u dobrom osjećaju ili te izbacuje iz dobrog osjećaja. E sad, to nije ona igra ja sam uvijek dobro. To je igra gdje ti kada odeš negdje, možeš imati super, super osjećaje, reklama, vrati se, ali u trenucima kada nisu ugodne emocije, bitno ih je razumjeti, jer to su misaoni čorci koji te upozoravaju na nešto da se dešava ili u tvom okruženju, ili u samome tebi, što te miče od puta koji je koristan i dobar za tebe. Kad se to desi, stani, resetiraj, pogledaj i onda idemo naprijed, ne? Kako bi prevladali razliku između negativnih i pozitivnih emocija, odnosno ugodnih i neugodnih, odnosno zdravih i nezdravih, što se pokazalo da je tako, mi moramo jednostavno imati dobar odnos prema dobrim emocijama. A to upravo služe one nagrade, da smo dobri prema sebi, da si osiguravamo nekakve pohvale, bravo, uspio si. Čak i za najmanju jednu stvar. Prevelika očekivanja stvaraju hrpu onih baznih stvari kao to se podrazumijeva da sam uspio napraviti. Pa kak se to podrazumijeva kad do sad nikad nisi uspio napraviti? I najmanji pomak je pomak prema naprijed, jer prošli vikend kad sam trebao snimiti ovaj video, desio se perfekcionizam i nisam mogao snimiti video, ali odlučio sam se za drugačiji i onda sam napravio video razliku između progresa i perfekcionizma. Progres je ono što osigurava uspjeh, odnosno dolazak prema cilju, a perfekcionizam je zamišljena iluzija koja kad se ne ostvari, emocija ugode i samopouzdanja pada jako dole. Ali baš jako dole. I kralj, odnosno kraljica svih emocija na ovom svijetu je zahvalnost. Ona je baza za sve ugodne emocije, ali koliko god se loše osjećaš, uvijek može biti gore. Vjerujte meni, znači, ja sam imao 10 operacija na vlastitom tijelu i nisam nimalo imao ugodan razvoj kroz ovaj prvi dio svog života kad sam bio klinac, čak ni u ovom drugom dijelu. Tu sam izgradio jako čvrst karakter koji je bio onako, koji na očigled se ne može poljuljati, ali se poljulja ono konstantno unutar sebe, a ponajviše zato što me nisam se naučio biti zahvalan. Uvijek sam gledao da uvijek može biti bolje, a nikad nisam bio zadovoljan na onome svemu što sam napravio, što nije više slučaj. Sad sam jako, jako zahvalan. Ponajviše na vama što me pratite, jer super mi je i statistika kanala i ako možete, podijelite mi ovaj video, šibnite nekome kome bi bio koristan, jer to meni jako pomaže, a vama je samo klik do subscribe-a, lajka ili evo ti prijatelju poslušaj, pa možda ćeš nešto naučiti. Naše energetsko stanje je povezano s tog tjelesnog i misalnog stanja i to je ono što mnogi misle da mogu sakriti od svakoga, a to nije ništa nego onaj osjećaj prvi koji ti dobiješ od toj osobi, koliko je ona otvorena, vedra, vesela ili nekakva stavka koju si stavio na tu osobu. Ne? To smo primijetili svi. Ugodne osobe su ugodne sebi, neugodne osobe su najčešće i neugodne sebi.
da bi imali ugodu i bili dobri prema ostalima, samim time i prema sebi, moramo se osjećati sigurno, moramo pripadati negdje i moramo biti svjesni kada odemo od sigurnosti i pripadnosti. To je izrazito bitno. To jedino možemo napraviti ako se dovoljno opuštamo, jer onda će naše tijelo i naše misli uvijek onako biti na nekakvoj zlatnoj sredini, nećemo biti u pretjeranoj izazvanosti od vanjskih faktora. I moramo se izlagati kontroliranom stresu, naravno pod pretpostavkom da nismo već pod stalnim stresom. Nego kontrolirani stres može doći u Wim Hof metodi, može doći u kontekstu nekakvih zahtjevnih fizičkih izazova, misaonih izazova, nekakvih internih projekata, sam sebi što zadaš, ali da su kratkog perioda vremena, da znaš zašto izlažeš svoje tijelo i misli velikom stresu i da nakon toga imaš period opuštanja, odnosno odmora, rekapitulacije, vrijednosti i da kažeš bravo, savladao sam to. Možemo vizualizirati u tom procesu odustajanje, jer što češće procesuiramo proces odustajanja, to u onom trenutku kada to dođe, mi nismo spremni pristati na to, jer znamo kako ćemo se osjećati ponovo ako smo odustali od one ideje koju smo zamislili u samome startu. Kroz cijeli proces i kroz nagrade, jačanje želje u procesu. Jačanje želje ti osigurava konstantni napredak. A da bi jačao želju, moraš biti željan onoga što dolazi nakon toga. A da bi bio ono svjestan toga, moraš konstantno sebi reći bravo, super ti ide, osjećam se dobro u ovome što radim, a ako to nije slučaj, treba aktivno zamijeniti, a ne odustati. Ne. Redovite nagrade ugode su jedan odličan način kako to možeš napraviti. Jednom tjedno, super stvar, nešto što ti je dobro, pogotovo u prvoj fazi dok se ne navikneš o svemu tome. Da bi mogli dobar plan izraditi u svemu tome, vrlo je jednostavno. Koji je tvoj tip tijela i stani pred ogledalo, pogledaj se, slikaj se, izmjeri se, voli se. Moraš se voliti, moraš biti zahvalan i na tom stanju u kojem jesu, jer uvijek može biti gore. Ne zato da biš ti sebe lago, nego da bi se dobro osjećao, zahvalnost je dobar osjećaj. Koji si tip karaktera i budi svjestan svojih vrlina i mana i nemoj se izlagat ciljevima i nekakvim idejama koji luče dopamin i ti se osjećaš dobro dok planiraš, jer zapravo u planiranju ništa se dobro ne dešava, tu je samo priprema pred borbu, nervoza je puno bolje kad osjetiš i u samoj pripremi, a ne kao super uspio sam, nisi uspio, trajati dugo i treba ćeš raditi dugo. Koja su naslijeđena pravila za igricu, odnosno šta naši roditelji u cijelom tom ciklusu su nabacili na nas, učitelji, prijatelji, društvene igre koje se dešavaju na svakodnevnoj razini. Kako da se maknemo od toga? Možda je to najbolji primjer svega toga. Svi mogući iznenadni šamari, znači napiši sve one moguće scenarije u kojima ćeš odustati. Napiši ih i gledaj ih svaki dan i budi oprezan kad se dese. Određivanje jasnih ciljeva, jer ako ih staviš previše i to bude velika intenzivna promjena u tvom životu, nećeš uspjeti, nema šanse. Ne? Odredi vremenske periode i dozvoli si da to nije linearni rast prema uspjehu. Jer to nikad nije slučaj. Znači ono ide malo gore, pa malo dole, pa malo stagnira, pa ide gore. Ideja je da kroz period vremena, kad god se okreneš unazad, da si zadovoljan s onim što si napravio. I zato jako lagano, ako ne znaš sam, uzmi mentora. Ali jako lagani progres i prema naprijed i vjeruj tom vremenu, jer progres sigurno može nadvladati perfekcionizam. Molim te. A isto tako za vas koji se teško odlučujete za promjene, odnosno koji ste previše stabilni u tome svemu, ne da mi se, neću se izlagati previše, isto nađite nekoga ko vas može malo izločiti, baciti na kriski led, da se malo snalazite bolje, jer vi ste stalno u nekakvoj ugodi i neugoda nije opcija za vas. Koji su potrebni alati koje trebam naučiti u onim misaonim izazovima? To je vrijeme kada trebamo učiti alate. Ako ne znaš ništa o prehrani, nauči šta znači ugljikohidrati, masti, proteini, šta znači insulinska rezistencija, šta je glutamin, šta je glutation, šta je glukoza u krvi, kako funkcionira jetra, bubrezi, šta znači tvoja kralježnica za tebe, koji su respiratorni sustavi,
kako disat, koji su respiratorni sustavi. Jedan jedini je, ali način na koji ćeš ga koristiti, koji su dijelovi mozga koje imamo, kako koji dio mozga funkcionira, uči, jer sve što naučiš će ti pomoći. Vanjska podrška plus minus. Ljudi koji mi pomažu, ljudi koji mi odmažu. Ljudi koji mi pomažu, ne kažem da se trebaš više družiti s njima, nego samo budi svjestan ko te može navesti na tanak led, da budeš u trenutku kada ideš prema tankom ledu, da dođeš i kažeš stop, ja ne želim dalje, idem nazad. To je bitno. Šta želiš? Šta želiš za sebe? Da li je to odlazak u kino? Da li je to sat vremena da se makneš od obitelji? Da li je to odlazak na izlet? Da li je to nekakav materijalni segment, da sam si kupio nešto? Bilo šta želiš, napravi popis svojih nagrada i nagrađuj se konstantno. I sve to u skladu sa vlastitim mogućnostima koje se balansiraju u skladu sa poslom, obitelji, tvojim interesima, hobijima, vremenu, društvu, gdje to možeš, da li trebaš upoznat neke nove ljude, reklama, vrati se, ili jednostavno sve što se dešava u tvom životu je već super posloženo i ovaj video ti ne treba. Šta je ovo, kakvi su ovo brojevi sad? E, ako hoćeš nešto onako intenzivnije, da, jer sad pričamo o alatima kako smršaviti. Znači, ako hoćeš nešto intenzivnije, ovo su dobra dva načina. I to su načini deficitom, ali koji nemaju linearno skidanje, odnosno konstantni kalorijski deficit, nego neke dane imaju suficit, neke deficit, neke dane ne jedeš ništa. I to je dobar način da uključiš u onom drugom periodu svog izazova, a to je recimo, ako ti je 2500 kalorija tvoj bazalni metabolizam, prvi dan ćeš jesti 2000 kalorija, onda ćeš jesti 1500 kalorija, drugi dan, treći dan nećeš jesti, četvrti dan ćeš jesti 3000 kalorija, što je iznad nekakvog bazalnog metabolizma, i dan poslije 2500, što je u skladu. Na taj način ti si dobio zapravo dva intenzivna dana kroz tri ugodna dana i tvoje tijelo neće stići registrirati aha, kao moram mijenjati cjelokupni sustav, nego ovo registrira kao povremeni stres. U vremenu kad nema hrane, osiguraj si dovoljno vremena da ti je ugodno, da se ono, da imaš neku zanimaciju i da nisi emocionalno onako povezan za to što ne jedeš. Da li je ovo najbolji način za prvi put nešto raditi? Ne. Puno bolje je nešto što će doći poslije ovoga. Iako ovo u 5 dana po matematici skida nekakvih pola kile sala u kalorijskom deficitu. Kao što možeš vidjeti, pojeli bi 12,5 da je normalno, a s obzirom da smo smanjili na neke dane, to je 9000 kalorija jedemo i u deficitu smo 3,5. Ako na ovo dodajemo još tjelovježbu, onda bi to trebalo dodatno uračunati u potrošnju, koliko ćemo potrošiti još dodatno kroz neko kretanje ili nekakvu izloženost stresu što nije planirano. Ista metoda na 7 dana. Ovdje ćemo biti u deficitu 6500 kalorija, što je nekakvih skoro 0,9 kg sala. Tu već 2 dana ne jedemo, što znači da moramo biti sposobni prepoznati onu emocionalnu glad, odnosno glad navike i stvarnu glad koja traži naše tijelo. Predlažem vam da pogledate video o autofagiji, to je video koji priča o gladovanju i benefitima istog. Ja nisam ljubitelj da se gladovanje koristi, odnosno autofagija, kroz dulji period vremena na gubljenje sala, jer smatram da će se jednako tako vratiti nazad vrlo lako. Puno bolja varijanta je svakodnevni post, odnosno poznato pod intermediate fasting, napravit ću u budućnosti video o tome, ali danas prolazimo samo kao opcija koja može biti i to, znači možeš imati nekakva dva obroka, to je da 3 sata jedeš, a 21 sat ne jedeš, ili nekakvih 6 sati jedeš, 18 ne jedeš, ili 8 jedeš, a 16 ne jedeš, ali su dva obroka. Česte zamke u svemu tome su pretjerano žderanje, brzo hranjenje u svemu tome. Znači, u ta dva obroka ti trebaš staviti sve kalorije toga dana kojeg planiraš pojesti. Ideja je da si dugo vremena dozvolio svom tijelu da se oporavi, regenerira i izazove taj post koji za potrošnju koristi više mast nego šećere u samom sustavu razmišljanja o energiji. Tri obroka su nešto što je sasvim ugodno, a to je recimo u periodu 8-16, 12-12 i bilo šta je između toga.
Ideja je smanjenje inzulinske rezistencije, samim time će ti se tvoja glad u periodima kad ne jedeš manje javljati, odnosno nećeš biti toliko emocionalno povezan za hranu, osim ako ti neko šamar ne opali ili te ne razvije ti na poslu, a to je ono misli koje smo pričali. Ne? Da bi ovo radio uspješno, moraš biti emocionalno povezan sa vremenom kad je hranice i isto tako slobodan od hrane kada se ne hraniš i moraš se osjećati ugodno u svemu tome. Ako se osjećaš neugodno, to nije tvoja opcija. Umjerenost u brzini hranjenja, svi manje više gutamo, žderemo hranu, osim ako nas nije neko naučio kako da jedemo kao gospoda, da jedeš sporo, da žvačeš dulje, jer probava se prvi put dešava u samim ustima. Hranjenje treba doći u nekakvo svakodnevno doba u isto vrijeme, jer sve suprotno o tome je i izazivanje disbalansa unutar našega tijela, što će nam onda onemogućiti da uspijemo u igri gubljenja sala, odnosno gubljenja kilograma, kako god ko hoće nazvati na bilo kakav način. Kako se lakše organizirati u ovom periodu, onda to može biti odlična i ukusna hrana koju si sam pripremio, ili ako već odabireš restorane, onda barem znaje kakve namirnice imaju, s kojim uljima kuhaju, između ostaloga ulja su nešto što može biti toksično i teško probavljivo i samim time može dodatno inflamirati tijelo, odnosno upaliti tijelo i samim time više sala dolazi, jer salo dolazi na mjesta gdje i postoji upala u našem tijelu kao zaštita da ne bi došlo do veće štete na tom lokalnom dijelu. Kad jedeš, neka to bude ritual, neka to ne bude usputno hranjenje, jer usputno hranjenje je nešto što je nesvjesno hranjenje. Čim je nesvjesno hranjenje, ti ćeš jest opet i opet i opet, zato što potreban ti je period kad ti razumiješ da jedeš, jer onda ćeš razumjeti da ne trebaš jest poslije toga. I isto tako, u ovim periodima kad ne jedeš, ti trebaš biti opušten, lagan i mekan, odnosno ne trebaš razmišljati o hrani, ako razmišljaš, bilo je bolje da jedeš. Sljedeća varijanta koju možemo je kroz nekakav metodu probranih namirnica. To je ako i samo ako tebi odgovara isto, a to moraš sebe dobro poznavati, moraš dobro poznavati svoje tijelo. Prvi segment je low carb high fat, znači da smo primarno na mastima i proteinima uz nešto povrća. To ne znači da sad krkaš masti koliko god hoćeš ili proteina koliko god hoćeš. I dalje bi trebao biti u nekakvom kalorijskom segmentu u kojem trebaš biti, odnosno u ovisnosti o tvom planu kakav si ga napravio, a ne da pretjerano konzumiraš masti, jer masti imaju veliku razinu kalorija, ali su super u procesu gubljenja kilograma zato što masti ne dižu inzulina. Zamisli taj inzulin kao šamarčinu. Znači, kad god pojedeš nešto jako slatko ili sa jako puno ugljikohidrata, dobiješ šamar i onda se, ono, kao šta se desilo, i ideš ponovo pitat tog čovjeka ili makneš se i bježiš. Tako i sa hranom. Kad god pojedeš nešto šećerno, ono izazove traumu na tvoje tijelo, pod navodnicima, i tebi nije ništa jasno šta se dešava, ideš ponovo konzumirati da vidiš šta se dešava. Samo taj krug traje u nedogled, ne? Sa svakom od ovih metoda ćeš napraviti dobre rezultate, fakat dobre rezultate, pogotovo sa metodom gdje ideš na mali unos šećera. E sad, kako mali unos šećera? Pa ne možeš pogriješiti da totalno izbaciš stvari koje su recimo kompletno rafinirane kao što su slatkiši, znači to ne možeš nikako pogriješiti. To neka bude prva razina. Druga razina neka bude svi sokovi koji imaju bilo kakav šećer. Znači, to su manje više svi sokovi. Čak i ona jamnica Sensation ima izrazito puno šećera. Treća razina na tome svemu može biti da ne koristiš veliku količinu voća u tom danu. Je li datulje, suhe marelice, borovnice, kao zdravo je, ali isto ima jako puno šećera. Ne kažem da ih ne treba konzumirati, ali treba ih razmjerno konzumirati sa kalorijskim unosom koji želiš za taj dan, a ne u neograničenim količinama jer je zdravo. To nije baš dobar način kako se gube kilogrami. I u četvrtoj razini možeš izbaciti sve teške ugljikohidrate, tipa recimo ko što je kruh, ko što su tjestenine, ko što je, pa ajde neka bude i riža tu, ali generalno tjestenine, kruh, lazanje, sve u nekakvoj porodici kruhavica. Nova podjela, kruhavice. Onda imamo, ako ćemo na dnevnoj razini imati čvrste i konkretne obroke, da u svaki dan u isto vrijeme jedeš i da znaš da su to dobre namirnice s dobrim podrijeklom i da ima dovoljno masti i proteina da te zasiti,
i da ima dovoljno soli isto tako u sebi, da bude ono ukusno, a ne da bude samo onak prokuhano i to je to. Najedi se, jer kad si sit, onda nećeš razmišljati o gladi. Nemoj se prežderavati, to je drugi par cipara. Kvalitetu namirnica sam spominjao u milion puta. Razlika između dobro uzgojene namirnice iz dobre zemlje i namirnice koja izgleda možda čak i bolje od te koja je uzgojena sa dobrom zemljom, može biti i do 60% različita što se tiče nutritivne vrijednosti. A kalorije mogu biti podjednako jednake. Pa sad procijeni, nutritivna vrijednost i nešto što ima 40% ovoga, a isto kalorija imaju. Bolje je, ne? Kako god da okreneš. Ustrajnost sa jasnim ciljem je nužnost za održivost tog cilja i uspjeha. I kad ga ostvariš, kad si zadovoljan sa svojim tijelom, nemoj biti ovisan o tome što si napravio. Uvijek imaš opciju da preispitaš, analiziraš i odrediš nove ciljeve. To nije one time deal, nego je to promjena koja mijenja tebe kao osobu, što znači da se nikad nećeš vratiti na ono kakav si bio prije. Na to moraš pristati. Na to moraš željeti da ne budeš isti kao što si bio prije. To je bitno, mislim. Jer ovo prije ne radi. Ovo novo ne znaš što će raditi, zato nemoj se bojati. Nije održivo dugoročno. Bilo šta što je ekstremno od ovih stvari koje sam napravio, nije održivo dugoročno. Bitno je da u 95%, 90% vremena ti si na dobrom putu, a s vremenom možda i odlučiš da ideš all out, ali tek kad se osjećaš da tako treba biti, a ne da si braniš ili da si oduzimaš slobodu odluke u bilo kojem trenutku. Dobar izračun unosa, potrošnje, posta i skladištenja možeš napraviti samo ako ćeš se educirati, ako ćeš razumjeti šta i kako. Bilo koji video, ima hrpu videa o namirnicama i koje treba koristiti, nemam namjeru ponavljati to isto, ali svakako ono što možeš razumjeti je da svaka namirnica ima svoju vrijednost, čak i ugljikohidrati i šećeri, pogotovo kod nekakvih sportaša koji trebaju brzu energiju i brze da nadoknade svoje energetske rezerve. Tako da sve to ima svoju svrhu, ali u službi gubljenja kilograma, odnosno rješavanje tog tereta, jedan period vremena moraš imati jasan cilj. Ok, sve se to manje više svodi na ugljikohidrate, masti i proteine. Bacite pogled na zdravu prehranu, to su videi koji bi vam mogli pomoći. Zapamtite, napredak od 1% dnevno će vam napraviti čuda na svim razinama svog postojanja. Hvala što ste još jednom bili sa mnom. Ako vam se ovaj video svidio, dijelite ga ili pogledajte neke od ovih videa da bi još više dobrih informacija dobili. Hvala vam, vidimo se nedjeljom u 7.